بسم الله الرحمن الرحيم سيمنم الله سبحانه milostivo samilosno. Ne može čovjek ostati vječno na ovome prolaznom svijetu. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala navodeći čovjeku primjer da razmisli, primjer ovoga svijeta. Kaže i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahmun wa zina. La'ibun wa lahmun wa zina. وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد. Znajte, kaže, da je primjer ovoga dunjalučkog svijeta, dunjalučki svijet je igra i zabava i ukrasi i međusobno hvalisanje i natjecanje u imetku i u porodu, u imetku i u porodu, jer su imetak i porod, to su ukrasi ovoga dunjaluka. Kaže Allah dželešanu el malu wal banun zinatul hayati dunya. Imetak i djeca su ukrasi dunjaluka. Kažu neki mufesiri kad tumače ovaj ajet, kažu šta se to ukrašava? Kaže ukrašava se ono što nema nikakve vrijednosti da bi u očima ljudi imalo vrijednost. Pa dunjaluk kod Allaha je bezvrijedan i nema nikakve vrijednosti. Pa ga je Allah dželešanu ukrasio sa imetkom i sa sinovima, sa djecom, sa porodom. Igra i zabava, međusobno natjecanje i hvalisanje u imetku i u sinovima. Kemeseli gaisin ađebel kufara nebatuhu. Kao primjer kiše koja kada natopi zemlju zadivi poljoprivrednika, zadivi sijača koji je to posijao. Summe jahidž, pa potom vidiš te biljke kako izlaze sa svojih stabljika, kako su čvrste i jake i zelene. Thumma tarahu musfarra thumma yakunu hutama, potom ga vidiš ožutjelog, uvene, potom ga vidiš skršenog i slomljenog kao čovjek, vidiš ga mladog kako raste u svojoj mladosti pun snage i kuvata i onda se potom vraća, ide unazad, kako stari tako gubi svoju snagu i dok ne dođe dan da bude skršen, odnosno da umre, da napusti ovaj svijet. O fil ahireti azabun šedidun wa magfiratun min Allahi wa riduan wa man hayatu dunja illa meta'ul gurur. A na sudnjem danu je bolna patnja i žestoka patnja i nagrada i oprost kod tvoga gospodara. Jedno od to dvoje, nema treće. A ovaj dunjaluk je u istinu samo varljiva ljepota koju će čovjek napustiti. Kako prolaze, draga moja braćo, dani, tako prolazi čovjek, tako njegov život prolazi. Svaki dan kada prođe, dio čovjeka je prošao. Kaže Hasan el Basri radijallahu anhu, jebne Adem inneke ente jam fa idha mada jevmun mate ba'du. O sine Ademov, ti si u danima, tvoj život je u danima. Kako prolaze dani, tako prolazi tvoj život. Svaki dan koji prođe, prošao je dio tebe i umro je dio tebe.